I dobrodošli ljudi u novu epizodu. Danas ćemo snimati kako skinuti GTA 5 i kako ga skinuti i instalirati, nego samo kako ga skinuti. Link će vam biti u opisu ovog videa. Znači sve radi, krek sve ima. Znači idete Get Torrent na ovom linku koji će biti u opisu. Sada čitava, dok čita. Evo ga, za ovo će vam trebati demo install, a to ćete isto, to ću vam isto pokazati sad kako skinuti, znači kliknite u redu i to ostavite da vam se skida. Znači, to je 60 GB, mislim, to je 59 GB, ali to u stvari 60 GB, tako ko igrica sama i zauzma. Sastavlja jedan klip da nam se renderuje GTA 5, čovječ. Tako se zove, da. Znači, ostavit ću vam taj link od toga. Šta vam još treba vam demo install. Tu ćete isto skinuti, znači pišete evo nas dok sam naprašao ime, kako se zove, dok sam se sjetio, znači evo. Tako, idem ovu, ajde čovječe. Idemo sve do live, i onda skinujete, sačekate, onda idete, otvorite ga, next, instalirate ga i znači dok ću vam ostati ovaj link i to je to ljudi. Ako hoćete u sljedeći epizod da vam pokažem kako skinuti video s interneta i čao.